Dobro večer. Treći, drugi, 2020. godine. I moje ime je Balin, da li me čujete? Ako može, jedan feedback. Evo, čuje se svugdje. Od Beograda, Banja Luke do Varaždina, Zagreba, Osijeka, Ljubljane i dalje Slovenija. Super! I vodice se čuju iz Renjanin. Eto, Kristijan je zaokružio. Ok. Evo nakon dugo vremena ove godine mi se čini da me niste ni slušali, pa i onima kojima sam do sada možda neću biti danas toliko dosada, imamo nekih novih informacija, <clears throat> imamo i neke zanimljivosti, tako da... <laughs> Evo, imam jako dobre voditelje webinara koji su puno bolje od mene, istisnuli su me tako da nekad mi ne daju da ja držim webinar eto tako da ja moram popustiti i onda Kristijan i Atila odrade svoje i svi sretni i zadovoljni evo stvarno je ovo prošlo mjesec dana malo smo i pauzirali evo i u Mađarskoj nas isto slušaju drago mi je a i slušat će nas na Youtubeu kada podijelimo link za koji dan. Kao što znate što se tiče Skyvea, znam da ima danas i novih ljudi, ali ja ću ipak početi sa nekim novim informacijama, neke stvari da možda malo pojasnimo. Ono što je ležerno je jedna informacija da je delegacija iz Mongolije sa, na čelu sa ministrom razvoja i prometa e, su bili ovih dana u našem Ekotehnoparku i tamo su e, pregledali ovu tehnologiju, vidjeli su malo kako to sve ide. I to je jedna od više desetaka delegacija svjetskih koji su bili posjetili i dogovarali su međusobnu suradnju. A takva reklama nam je uvijek dobro došla i tu se obično i potpisuju predugovori i za buduće ciljane projekte. Tako da uvijek rado prenosimo i ovakve informacije. Što se tiče Skyway Capitala, priprema se jedna akademija, svi oni koji budu željeli i dalje suradnju sa Skyway Capitalom kada se zatvore 14. i 15 faza, koji budu htjeli raditi više sa tokenima, raditi mrežu, raditi sa ciljanim projektima. Planira se jedna profesionalna obuka, akademija, svih ljudi koji, svih partnera koji žele i offline i online raditi dalje i o tome ćemo izvijestiti. Oni su pripremili jedno, jedno, jedno demo predstavljanje na koji način će to ići. Uglavnom će online to raditi, pa kako bude novih informacija, mi ćemo vam to podijeliti u grupama i moći ćete se priključiti da naučite puno toga što se tiče mreže, motivacije, rada sa ljudima, držanje predavanja, osobni stav, motivacija i tako dalje. Eto, znači to je za one, ne za investitore, nego za one koji budu željeli da raditi mrežu. Onda imamo informaciju da je e, za osobe plus 75 godina, produženo još 30 dana, dakle do kraja ovoga mjeseca, će moći razmijeniti dionice u tokene, maksimum 550 tisuća tokena, odnosno dionica mogu razmijeniti u tokene. Moja je preporuka da to ne radite ako nije baš sila, pogotovo one koji su u zadnje 2-3 godine kupovali dionice. Normalno oni koji su u prvih 5-6 faza kupili, oni imaju mislim 15 ili 18 puta povećan investiciju, povećan svoj kapital, oni imaju da kako dobru računicu i mogu to zamijeniti, bit će u debelom plusu, ali vi koji ste kupili 2018. nemojte to raditi, jer ćete u pravilu i izgubiti onda na tome. Meni je baš drago što sam savjetovao u onim priješnjim fazama kada su se mogle dionice isto zamjenjivati za tokene. Da to ne radite i mislim da je jako mali broj ljudi, ali to su zamijenili oni koji su imali više miliona dionica. Oni su samo mijenjali te u tokene, tako da nije napravljena velika šteta jer ja mislim da ipak dionice treba treba čuvati. Čuvati do izlaska na burzu gdje će vam vrijednost kud i kamo biti veća nego sada. Jel? A ako bude dividenda onako kako se planira, 20% neto dobiti kompanije, onda će to biti nekoliko centi po jednoj dionici, možda 1, 2, 3 centa, ne možemo sad to znati unapred, a to će biti onda sasvim pristojno za one koji su šparali štedjeli da imaju za svoje ili, ili mirovinu ako su stariji ili, ili jednu pasivnu zaradu sa kojom mogu planirati i ostvarivati neke svoje ciljeve jedan token kada bude sad krenula kupovina bit će 10 centi i on će, dok se ne proda vrijednost tokena do 60 milijuna dolara, biti 10 centi. Od 60 do 125 milijuna dolara bit će 15 centi i tako će se to ta cijena i povećavati. Do 1.7. 2020. tokeni su zamrznuti, a od prvog sedmog, 8,3% se može odmah prodati, ne znam kojim tempom, ali do kraja ove godine, znači od 1.7. do 31.12. će svako moći prodati sve svoje tokene koliko god ih bude imao ako to želi. Znači ove koje bude ako neko želi zamijeniti dionice u tokene i one tokene koje bude moglo se kupiti. Još uvijek po Vladimiru Maslovu nemamo datum kupovine tokena, ali on će se pojaviti i moće se kupiti znači, iz back office i uplatom preko banke, kartice i, bilo, bilo koga. Još imamo jednu informaciju. Inotrans to je Berlinski sajam, je od 22. do 25. 9. ove godine, pa onaj tko želi posjetiti 13. najveću međunarodnu izložbu specijaliziranu za inovacije i transportne tehnologije, moći će posjetiti i sada već se može za male novce rezervirati avion 35-40 eura, su mi već neki partneri poslali, i Skyway će se pojaviti na štandu, predstavit će nove modele vozila i druga dostignuća na području tereta i putnika. Ko zna, možda će baš onaj Unicont predstaviti, to nam neće naravno otkriti do samoga do početka sajma, i nudit će se dok ostali sudionici, uglavnom se oslanjaju na modernizaciju postojećih rješenja, Skyway nudi potpuno novi koncept organiziranje prijevoza i putnika i učinkovitije i puno sigurnije od ostalih. Tako da neće biti čudo ako i po treći put ne budu osvojili najposjećeniji štand. Jer 2016. i 2018. su odnijeli zlatnu medalju za najposjećeniji štand. Evo idemo opet dalje. Jedna lijepa informacija. Prošli tjedan sam malo posjetio Dalmaciju, Split Šibenik, pa i Zagreb. I u Šibeniku smo imali ovu gospođu koja će koja nam organizira putovanje, krstarenje i put u Dubai Pa imam sada potpunu prezentaciju i sve informacije koje su mnogi ljudi čekali. A pogotovo Mađari, tamo već ima preko 40 ljudi koji jedva čekaju da im pošaljem. A ja sam eto skromno čuvao da ovu informaciju Prvo podijelim ovdje večera sa vama. Pa će sutra dobiti i mađari i ostalo. E, točno u 9 sati i jednu minutu će otići jedan mail i većina vas koji, e, koji ste mi na mojoj mailing listi ćete dobiti detaljno e, sve informacije. Ima jedna razlika: putuje se iz Zagreba, e, putuje se iz Beograda i iz Budimpešte. Vrlo je mala razlika, Beograd i Zagreb je mislim identično, a Budimpešta je nešto malo 50 eura skuplji zbog avio kompanije. Uglavnom, evo, znači, točan datum polaska je 27 .11 deset dana se ide avionom putujemo rekli smo i sa, tijeta, sa ta tri grada nama je interesantno pa vama je sve jedno, ako vam odgovara budimpešta možete i otamo. prilikom prijavnice ćete se samo javiti i iz beograda i iz zagreba jedina je razlika što će jedino iz zagreba ići ove vođe puta a Beograd i Budimpešta će sami se morati čekirati na avion, međutim, direktan je led do Dubaja. A u Dubaju prilikom izlaska će vas dočekati tamo e, ljudi i njima, oni će vas voditi dalje u autobus i put do hotela. Evo kako će to izgledati? Znači, tri destinacije iz Beograda se samostalno prijavljuju zračnoj luci u Beogradu. Potrebno je biti u 10 sati i 50. Kompanija Emirates polijetanje za Dubaj je 12 i 50. Znači dva sata prije treba biti. Već imamo i broj leta i stižete iz Beograda u Dubaju u 21 sat i 5 minuta. Iz Budimpešte se ide u 13.10 i oni stižu u 15. .10, odnosno u 23.25 u dubaji. A oni, oni naši partneri koji žive u Sloveniji mogu, organizirat ćemo se da dođu samo do ljubljane i organiziran je prijevoz do zračne luke Zagreb ako znači, ne žele doći nekim svojim prijevoznim sredstvama do Zagreba i na to smo isto mislili. E, znači u 10.30 treba iz Ljubljane, a putnici iz Zagreba bit će voditelj putovanja. U 12.30 sati znači, je prijava, a po u u 14.30. Sva tri leta, i Beograd, Budimpešta i Zagreb su direktni letovi u Dubaj. Mi isto iz Zagreba, znači stižemo oko 23 sata. Znači iz Beograda će najranije stići. Nakon preuzimanja prtljage i prolazak carine imamo znači transfer do hotela i smještaj znači u tom hotelu gdje imamo noćenje. Drugi dan imamo doručak u hotelu, odjava iz hotela i izdemo na svjetsku izložbu na Expo 2020. Još ćemo vidjeti da li će se tamo na Expo ili negdje gdje ćemo ostaviti prtljagu ili ćemo ostaviti u autobusu. To ćemo se dogovoriti već sa vođama puta, jer i veliku prtljagu isto nosite e sad mnogi su to primijetili a ja sam to već i spominjao da će se nositi mala prtljaga a tamo onda možete kupiti veću torbu jer svi žele i šopingirati i kupovati tako da ćete sami odlučiti uz vaše mogućnosti i želja da ovdje piše mogućnost kupnje ulaznice uz doplatu to vidim da nisam ispravio u cijenu kompletnu cijenu je uračunat i to smo dobili malo povoljniji nego kada bi kupovali samostalno preko interneta ili tamo znači nisu znali oni u agenciji da li svi žele ići na ekspo ali naravno svi želimo jer to je jedan veliki sajam, bit će nam Skyway tamo i to, to, ćemo imati znači od 10 sati do 17 sati. Nakon 17 sati dolazi autobus i vozi nas na brod Kosta Diadema gdje već imate večeru, odmor i noćenje na brodu. Treći dan, tada smo prenoćili na brodu. Odlazimo na u šarđu gdje ćemo biti od 8 do 11. Dva sata je planiran biti na, u š, na šarđi. To je sasvim dovoljno da sve to pregledamo ako ne ako budemo imali mogućnost a to ćemo tražiti da se, da se i tamo provozamo. Tako da od 11 idemo na brod i isplovljavanje broda je u 14 sati. Onda smo na brodu, ručak večera, treba napomenuti da ima desetak restorana. I na brodu ćete, na brodu ćete uvijek moći birati u koje restorane ćete ići. Evo samo da kažem Jani da nemamo još određen datum izlaska na burzu. Sada je kompanija u razvoju i e, treba izgraditi nekoliko ciljanih projekata da ima zaradu, da ima smisla i onda će ići na, na burzu. Dakle nismo, nije još kompanija odredila datum izlaska na burzu. Četvrti dan se dolazi u muskat Oman. Tamo imate vremena čitav dan od 9 do 22 sata. Ako netko ne želi sići sa broda ne mora. Ako netko želi samostalno može. Oman je, rekli su isto, jako siguran grad, odnosno muskat, sigurna država, tako da nema nikakvih problema. Ja sam baš gledao jedan dokumentarac da tamo naši neki ljudi su bili po 14 dana, sa šatorom spavali i nikakve probleme nisu imali tako da e, možete. A ako budete željeli, možete e, se prijaviti na poludnevni izlet i onda imate vodiča na engleskom jeziku. Peti dan, prvi 12 je plovidba, cijeli dan smo na moru po ranijem iskustvu, e, takvi e, Takav dan je uvijek zanimljiv jer se najviše animacija događa na brodu. Vi tamo imate od bazena, džakuzija, sauna, to vam je sve besplatno. Plaća se samo spa i masaža dodatna. Onda ima razne igre za animacije u bazenu i oko bazena. Na večer svakako svaki dan predlažemo odlazak u kazalište, odnosno teatar tako je, proslavit ćemo i Kristijanov rođendan tamo. Onda šesti dan smo u Dohi, to je Katar, slobodno je za vlastite aktivnosti, ako netko želi, može se poludnevni izlet u grupu organizirati ili ovako. Inače u Emiratima i Kataru vam nije taksi skup, 15-20 minuta vožnje ako idete četvero, Platit ćete toliko 15 20 dolara. Kad se to podijeli 5 dolara po osobi. Mislim da to stvarno ne možete ni u Zagrebu, ni u Beogradu proći tako povoljno sa taksijem. Uber u emiratima rade u Dubaju, znači aplikacijom samo nazovete. Pozovete uber, dođe ispred hotela ili gdje se nalazite i on vas vozi dalje. Onda sedmi dan ide se u Abu Dhabi. U Abu Dabi je zanimljiv taj Ferrari World ili Jeep Safari ko želi otići. Može se i samostalno, isto možete se javiti na poludnevni izlet. Te izlete, ako neko želi, to se uvijek dodatno plaća 30, 50, 100 dolara, već zavisi što vam se računa u tome. Uglavnom, Osmi dan smo isto još u Abu Dhabiju. Vjerujte mi, ta dva dana će proletiti. Abu Dhabi je isto vrlo modern, interesantan grad. Znači, do ponoći, u ponoći je isplovljavanje. Dva sata prije isplovljavanja se mora biti na brodu. I onda deveti dan. Dolazimo u Dubai. u 8 sati je iskrcavanje, prije toga jel znači doručak, oko 9 sati možemo ići i organiziran nam je autobus koji vozi do Dubai shopping, Dubai mola, najveći shopping centar na svijetu, tamo vam je odmah i Burj Khalifa, najviša zgrada na svijetu, 828 metara, ako netko želi, tamo se na licu mjesta 50 eura plaća ili 60 dolara. Tko želi ići gore, može se i preko interneta uzeti, a možete prilikom prijave isto se najaviti da želite. Znači kad se prijavljujete, ima jedan rok, to ćemo kasnije vidjeti, to sve možete znači isto ranije rezervirati. Znači oko 15 sati odlazak prema hotelu. tu noćimo opet u jednom hotelu, a prije toga znači idemo na Skyway, Skypod, to će biti isto negdje tamo oko Dubai i Mola. I ako on bude u funkciji, onda ćemo se provozati. Ako ne bude još bilo pušteno za, onda ćemo se slikati i pregledati malo šta su to sve znači, napravili. I ide se u hotel na večer, a ujutro rano e, idemo onda do zračne luke i prvi putuju putnici za Beograd u 8.40, e, za Budimpeštu u 9 sati, a za Zagreb u 10 sati je polijetanje. Tako da u Zagreb se stiže popodne u 13, Budimpešta 12.5 i, i Beograd 11.45. I, I oni koji su se prijavili za transfer iz Ljubljane, oni nastavljaju znači prema Ljubljani. Evo ga, imamo cijene. Ove cijene su, znači, imamo spisak, to će vam stići na mail, Znači, unutarnja kabina po osobi je 8320 kuna. Znači, tu je uključeno kompletno vožnja znači, autobusima, dva noćenja u hotelu, krstarenje, all inclusive, lučke pristojbe i uključeno vam je aviokarta, znači i ne znam još detaljno sada, ali imamo to, znači možemo Preglati. Vanjska kabina. Ako želite sa prozorom je 8820, a sa balkonom 9320 kuna. Kada se prijavite, vi trebate u platiti 40% cijene, a preostali iznos do 37. Možete navesti 1, 2, 3 ili 4 rate. Imate ovdje iban u kunama. Svrha uplate, a, a, aranžman kosta diadema, ekspo, a isto ima i euroračun za one koji plaćaju van Hrvatske. Ovdje ima ako neko želi biti sam u, sob, u kabini, a, onda je malo skuplje, onda je od 10 do 12 kuna. Za polazak iz Beograda je 1140 eura, do 1280 ako uzimate sa balkonom. Za malu djecu, do, odnosno za maloljetne osobe do 18 godina, ako su u istoj kabini, onda se njima plaća 910 eura. Polazak iz Budimpešte je malo skuplji, 1260 do 1400 eura a ovdje je i taj IBAN i SWIFT kod gdje mogu ljudi znači, uplatiti. I Ljubljana Zagreb, ista je cijena kao i iz Zagreba, jer oni posebno onda plaćaju samo transfer iz Ljubljane, ukoliko se budu prijavili. Evo ovdje još jednom, znači kome se uplaćuje, Nick Travel agencija iz Šibenika. Cijena aranžmana uključuje avio kartu. prtljag znači do 20 kg i 7 kg ručne prtljage. Dobit ćemo jedan topli obrok i piće. Transfer autobusom, zračna luka, Dubai, hotel i tako dalje. Da ne, to su hoteli sa četiri zvjezdice, znači dva noćenja moramo biti i tamo transferi, krstarenje brodom, doručak, ručak, večera. U biti vam je od 7 sati, mislim do 23 sata su vam otvoreni restorani. Možda između ručka i večera imate nekih 1 sat kada su većina restorana zatvorena, ali vjerujte mi, to su uglavnom švedski stolovi i možete birati. Tamo niste nikada gladni na brodu. Ne morate se plašiti da ćete u tih jedan sat biti gladni. Evo da ne idemo tako u detalje. E, ono što ne uključuje e, cijena aranžmana, a to je napojnica koju treba dati znači, e, brodskom osoblju, to je 10 eura po noći. E, piće na brodu, kada ulazite na brod možete uzeti pakete, ono što mislite da ćete popiti onda dobijete u prosjeku 20-30% jeftinije. Dobijete to je elektro voucher i na vašoj kartici uvijek ćete znati i na televizoru u sobi, kabini možete vidjeti koliko vam je ostalo još. Ujutro se dobija znači, kava, čaj, i sokovi a za ručak i večeru, ako želite popiti ekstra piće ili u baru, onda to se plaća. E, izlete posebno, osobne neke troškove, što sam rekao, telefoniranje, peglanje, planje i tako dalje, kupovina na brodu, napojnica lokalnom davatelju usluge, oko 25 po osobi, e, to sam pitao, e, ovo nije obavezno, to ako hoćete dati, ali ne morate. Mislim, karte za javni prijevoz, ako se sami vozite taksijom, ako idete u muzeje i putno osiguranje, a putno osiguranje za 10 dana će vam biti možda do 10 eura po osobi, tako da to nije puno. Ovo su doplate, Ulazica za EXPO, to je uračunato u cijenu, to samo ovdje nije izbrisano, a evo Muscat je 380 kuna, Doha 380, e, Abu Dhabi je skup 890 kuna ako želite ići, ima Jeep Safari 490, Burj Khalifa, evo 390 je kod njih, da pa to je to 50-60 e, eura. Eto dakle, imamo znači brojeve letova sve. Vi se od danas već možete prijaviti. E, imat ćete, ja ću i na Facebook našu grupu staviti sve te prijavnice i plan. Imate kontakt, e, gospođu Mirjanu možete nazvati, poslati mail, dogovarati se, tako da oni će sve organizirati i mislim da ćemo imati dva vodiča koji govore hrvatski i engleski jezik i e, imat ćete svi kontakt i telefon u slučaju da se neko izgubi tamo, ali e, najbitnije je da znate uzeti jedan taksi, a taksija ima milijun, i reći da vas odveze na kostu Diademu i onda ste opet na brodu ili u hotel gdje smo ocijeli. Tako da ne, mislim da ne bi trebalo biti problema. Oni koji se ne snalaze, preporučujem da se drže uvijek neke grupice. E, nije zbog sigurnosti, neće vam tamo ništa biti, ali uvijek je bolje kad vas je barem četvero, stanete u jedan taksi i onda nećete nikada imati problema. Evo, ovo je prva takva prezentacija. E, još će biti riječi o tome. Tako dakle, da ja mislim da će nas biti negdje po mojoj procjeni oko 80, jer samo iz Mađarske 40-50 ljudi imamo sigurno prijave, a Hrvatska, Slovenija, neko iz BiH, Makedonije, Srbija, iz Austrije će se neki prijaviti, iz Italije čak mislim da 80 je neka realna brojka ali do 100 ljudi bez problema, znači toliko rezervacija. Zato je do 37. imamo dovoljno vremena i da se možemo organizirati. Evo što se tiče tih informacija. I sad za one koji su prvi puta sa nama, nisu još imali takav webinar, da smo toliko stvari govorili, evo sada ova krstarenje. Odlučili smo se za ovo krstarenje da posjetimo e, Expo 2020. gdje će 25 miliona ljudi posjetiti, šest mjeseci će trajati taj Expo, najveći sajem i noviteta. I Skyway će imati tamo jedan veliki VIP štand, a ono što je nama još zanimljivo, da ćemo otići u šarđu, vidjeti kako ta vozila funkcioniraju. Vjerojatno ćemo se i voziti tamo. I skaj pod gradnju ili ako bude završeno u gradu, ja znam da bi oni to željeli završiti do 10. mjeseca. Pa evo mi im dajemo još mjeseci i pol dana. U biti dva mjeseca jer mi praktički smo tamo početkom 12. mjeseca. I moguće onda da ćemo se i sa gradskim prijevozom voziti. Ako ne bude gotov, onda ćemo u trećem mjesecu organizirati ponovo, pa ponovo idemo. Evo mala šala, nemojte mi zamjeriti. Ali ima i istine u tome, jer već planiramo sljedeći put, treći ili četvrti mjesec, za one koji nisu mogli ili žele ponovo e, otići i malo obići sve to. I sada malo o našem projektu. E, što se sve napravilo i što je Skyway? Znači, jedan potpuno automatizirani sustav nove generacije prijevoza. To je jedan e, najsigurniji način putovanja, jer osigurava brzo stizanje od jednog grada od jedne stanice do druge stanice, a da pritom nemate doticaja sa drugim vozilima. Znači opet ne leti, znači, vrlo je siguran jer ima stabilan oslonac ili je na šinama ili visi na ovim žičanim strunama kako rusi to kažu a opet razvija veliku brzinu međugradski do 500 a u gradu čak do 150 km na sat. Normalno putna brzina u gradu će biti između 80 i 120, a međugradsko se računa negdje 350 km na sat. Tako i teretni prijevoz vrlo malo prostora zauzima, znači plodna tla ostaju obradiva, močvare, rijeke, kanjoni uvale mora, sve, sve to može se izgraditi pored planina, znači bez ikakvih problema. Ovdje što možete vidjeti po tehničkim specifikacijama da može temperaturne razlike od plus 60 do minus 60. Znači, evo, sada tehnologija je već izrađena u Emiratima, a opet i u Sibiru će se raditi, tako da je vrlo, vrlo prilagodljivo Naravno, kabine se rade posebne za minus, a posebno oni koji imaju klimatizaciju koja će hladiti. Evo kaže čak uraganski vjetar do 300 km na sat, nanosi snijega do 5 metara, to je otprilike 6,5 do 15 metara u gradu, van grada može ići do 30 metara, poplave po Richteru, potres do 9, skala 9, to je strašno, tsunami do 20 metara. Evo, vrijeme će pokazati, Junitski ima jako, jako pozitivno mišljenje o svoje tehnologiji koje je 40 godina pripremao. Sada već više od tisuću ljudi radi u njegovom timu, a informacije koje dobivamo dnevno su stvarno fantastične, jer ako se ništa nije dogodilo, onda će nam javiti da je bila jedna delegacija iz Mongolije, iz Kazahstana, iz ne znam, Emirata, ili će nam javiti da su dobili neki super stroj, neku presu ili nešto drugo što im koristi. Sama ta tehnologija je zahtjevala jednu veliku investiciju, jednu veliku investiciju koja je 450 milijuna dolara i oni su odlučili da to idu crowd investingom. Tako da se skupi novac i zakonski mi smo njima posudili novac, oni su nam dali jednu potvrdu da ćemo dobiti toliko udjela i kada kompanija izađe na burzu, to će nam biti dionice. Znači vi možete kupiti paket od 10, 20, 100 tisuća udjela i oni se na burzi pretvaraju u dionice i vrijednost 1 dolar. Mi smo te dionice kupovali po cent 2-3, a vrijednost će biti 1 dolar i to je i svrha i motivacija investitora koji su investirali u ovu tehnologiju. Oni koji su ranije ušli u ranijim fazama oni su dobivali veći popust i više dionica, više veći broj udjela u paketu nego što smo mi. Međutim, oni su čekali duže i čekaju još, a mi smo sada evo u 14. fazi, ako sve bude po planu, onda negdje na ljeto se zatvara 14. i onda idu u 15. fazu. Oni svakako ove godine žele zatvoriti tu 15. fazu bez obzira je mi skupili dovoljno novaca, još je oko 50 milijuna dolara u igri, jer 25 miliona su ove faze. U svakoj fazi se rizik smanjuje, jer oni u prvih 5-6 faza nisu imali nijeko tehnoparku u Minsku, nisu mogli vidjeti ni vozila, Tek 2016. u 11. mjesecu je Juni Bike bio predstavljen na 200 metara dionici. Dva mjeseca prije toga je bio na prvom sajmu u Berlinu gdje sam ja bio i od tada se puno toga promijenilo. Od tada su izgradili nekoliko različitih trasa gdje se voze već, danas već imaju licence za proizvodnju, za prijevoz putnika, ovo je naš certifikat koji dobivamo kao potvrda, iako imamo izvod iz registra koji možemo svi naručiti na našu mail adresu jednim klikom miša u web uredu. I to su potvrde da smo mi toliko i toliko investirali. I sve se već to uvodi u registar holdinga koji će ići na burzu i na taj način ćemo mi na burzi moći još i dalje kupovati, ali cijena će biti startna od 1 dolar ili prodavati svoje dionice. Ja vjerujem da mi koji smo prije burze kupili da nećemo imati veliku motivaciju kupovine, ali velike kompanije, veliki fondovi, investitori tada ulažu najviše. Znači, kada jedna kompanija izađe na burzu, pokazala je da je vjerodostojna, da ima već gotove projekte, da imaju puno ugovora o izgradnji, tada se stječe jedno, jedno povjerenje i onda se tu ulažu stotine milijuna dolara, jer znaju da će takve kompanije za vrlo kratko vrijeme napredovati, cijena ode na 2, 3, 5 dolara, ako je fond investirao 100 milijuna i za šest mjeseci to povećao na 300, to je strašno. Jel? Naravno, mi nemamo toliko kapitala, naših 250, 500, 1000 ili par tisuća dolara opet će nam donositi jednu lijepu dobit kada kompanija izađe na burzu. Vi ćete sami moći odrediti, dat ćete nalog u back office -u, E, traderi, odnosno e, oni koji raspolažu sa vašim dionicama na burzi brokeri oni će prodati ili kupiti po vašem nalogu i samo vam dostaviti na vaš račun koji ste upisali e, tamo je u bjelorusiji je malo hladnije nego kod nas vegetacija kasnije dolazi i evo imamo i neke snimke tamo. Mi smo bili ljeto, svake godine idemo, ove godine će se isto u osam mjesecu ići po četvrti puta organizira neko fest. E, 2015 su na jednom napuštenom tenkomskom e, terenu, to je bilo ustvari vježbali ste za e, vojnu industriju i otkupili su prava na 99 godina upotrebe i nakon četiri godine oni su napravili jedan prekrasan ekotehnopark. Mi smo bili osmoga četvrtog tamo, odlično smo se osjećali, provozali smo se sa juni e, karom i sa velikim juni busom od 48 mjesta. E, jeli smo, odmarali sladoled, uživali, gledali tehnologiju i stvarno je bilo lijepo čitav dan i svakome ko nije bio preporuka da ode na jedan takav izlet, jer ima se šta vidjeti i druženje i stvarno je bilo zabavno. Tu smo gledali malo, provozali se sa, evo ovo su već opet slike iz po zimi. Mnoge poznate ličnosti su bile, Steven Sigal jedan od mojih omiljenih glumaca je posjetio, pohvalio, inače on jako drži do ekologije i to mu je bio oduševljen kako se sve tamo izgradilo i šta, šta je Skyway napravio za vrlo kratko vrijeme. On je mislio da se to već 15-20 godina gradi. Kad su mu rekli da u 2015. su prve ašove zabili, bio je veoma, veoma iznenađen. Danas je Skyway tehnologija bitno napredovala. Sama ova ekipa iz Mongolije su isprobali jedan novi e, transportni modul, ne znamo koji, nisu ga naravno otkrili, ali mi smo se vozili unibajkom, vozili smo se Unicarom pa ovim velikim Unibusom od 48. Sjedili smo u super brzom Unibusu koji ide 500 na sat. E, i stvarno je to lijepo vidjeti opipati u živo i vidjeti da to znači ide unutrašnjost je isto moderno napravljena izgrađena tako da se jedan šeik neće sramotiti kad sjedne na svakoj izložbi gdje se pojavimo pljenimo pažnju svih gledatelja dolaze šta je to neko čudo nešto novo i nije sramota znači biti dijelom jednostavno se osjećate tako dobro kada dođete na njihov štand da li je to berlin ili sada ako budemo išli u dubai kad osjećate da je to vaše da ste vi pridonijeli tome znači nije to da gledate iz perspektive jednog prosječnog posjetitelja koga ne zanima nego gleda samo da li će dobiti neki upaljač ili usb stick, nego osjećate se da ste tamo, da je to vaše. I vi bi najradije posjetiteljima pričali o, o, toj, o toj tehnologiji. Skyway je napravio već nekoliko tvornica. Sada je nedavno u devetom mjesecu otvorena prva serijska proizvodnja. To je jedan za ulaga, ulagača, za investitora, to je jedna velika odskočna daska. To je, to je super. Moramo viknuti, hura, to je, to je prava stvar. Jer kad se dođe do toga da imate serijsku proizvodnju koja je pokrenuta, pa to je san svakoga investitora. Znate koliko, inve, invest, koliko sam inovatora upoznao koji rade po 8, 10 godina na nečemu i ne mogu skupiti novac za jedan prototip a serijska proizvodnja pa to je ono već gotovo. I to je, to je stvarno jako važno. Ovo su nove hale koje su sada grade, to je sve u okolici Minska, odnosno u industrijskoj zoni u Minsku, baš u gradu, i znam da će se u Dubaju isto graditi. Isto hale za serijsku proizvodnju. Sad su kupili novu poslovnu zgradu za unitski string tehnologiju. Dakle, šire se i ovdje ima, koliko smo računali, nekoliko stotina prostornih jedinica gdje je tisuća ljudi danas radi. Unitski je plan je da za deset godina postojanja ima zaposlenih sto tisuća ljudi. Znači, to će pokrenuti jednu lavinu zapošljavanja ljudi koji će raditi na proizvodnji dijelova, montiranja od programera, dizajnera, strojara, raznih inženjera, geodeta koji će raditi na, na tim ovim dionicama. Dakle, akademija će se u Dubaju raditi. Jer tamo će podučavati ljude ovoj tehnologiji. Znači, studenti će moći studirati. Baš slučajno, američki jedan univerzitet je tamo preko puta njih. I suradnje sa njima će to raditi. Ni to nije slučajno odabrano. Jo? Onda potpisan je ugovor sa Ministarstvom transporta Dubaja pod brendom Skypod. Upravo, znači, ovaj Unibike koji sad vidite, će se voziti i ovaj unicar, u takvom smo se mi baš vozili točno, točno u ovome jer to sam ja slikao tamo u eko parku veoma je udoban nemate onaj osjećaj da se vozite na ringišpilu a lijepo je ubrzavao i stvarno će biti jedno, jedno veselje voziti se po, po gradu vrsni inženjeri koji nastavljaju put gospodina Junickog, onda ono što sam već govorio o raznim strojevima koji su naručeni iz Amerike, koji će raditi na tome. Organizacija prijevoza je isto nešto novo. Znači nitko danas na svijetu nema na taj način riješeno. Kompletna trasa povezana, priključena na blockchain tehnologiju koja prati stanje na terenu Znači ako bi neko napravio neku štetu na tračnici to se odmah evidentira, zaustavlja se promet, šalje se delegacija, oni su čak prve te dionice planiraju opremiti sa dronovima koji će pratiti, nadljetati i eventualne štete znači prijaviti i popraviti. Onda sa ends uređajem ili narukvicom ili aplikacijom na mobitelu koju prethodno možete dopuniti na internetu sa vašom karticom, znači kupiti kredit za putovanja, točnije Skyway token o kojemu sam pričao ranije. I e, e, Skyway token će biti u stvari na, na burzi e, prije, tako da ćete vi s tim moći trgovati. I kada uđete u vozilo, kada izađete, evidentira točno vam skine koliko trebate i nemate znači, nikakvih problema. Znači, neće biti gužve. Sa blockchain tehnologijom će regulirati promet. Znači, koliko e, zavisi od vremena. Ako ujutro idu ljudi na posao, onda se stavlja više vozila. Tokom dana manje, nedjeljom još manje. Znači, na taj način. Pa to rade u osječkom tramvaju, već ne znam koliko godina, 50-60 godina, znači nije to neka velika stvar. Jedino što se sve to modernizira i na taj način ide to brže. Evo, 18 svjetskih izložbi su posjetili, sada će biti Berlin 19 i 20 najveći u Dubaju Expo 2020. <clears throat> Imamo već tu i slike završenih građevina, kad su otvarali u Šarđi, evo Šarđu ćemo mi posjetiti, ove godine prva i jedina baraka, drvena baraka u Emiratima. Evo već su održali tamo jedan sastanak, nedavno sam gledao sliku. Unicar, to je VIP unicar koji se vozi, znači već su testiranja rađena. Ja se nadam da, evo sada su u drugoj fazi, u drugoj fazi 2,5 km grade, i to bi trebalo biti gotovo za šest mjeseci. Znači, bit će već gotovo kad mi budemo išli i tamo se lijepo možete isto već provozati. Imamo mnošto slika, šalju nam, veliki je izazov bio graditi na takvom neprilagođenom terenu, dakle to je pjesak. Ovo je naš šejk Bin Mohamed Al-Kasimi, šejk Šarđe, koji je posjetio, Uvjerio se u tehnologiju i rekao je Unitskom još četiri projekta ćemo odobriti, idemo pripremiti ga pa ćemo razjasniti i potpisati ta četiri projekta u šarđi. Imate tu neku informaciju ili na web stranici ili na webinaru od Maslova, negdje sam to pročitao i oni se hvale sa našom tehnologijom. Zašto su odabrali Emirate? Pa ima nekoliko razloga. Jedan od razloga je taj što oni vole novosti, ne oskudjevaju u novcu, znači uvijek imaju rezervu ako treba staviti šaku, ruku, zaroniti, nije velik problem izvaditi koju milijardu, jer uvijek još ostane u onoj vreći nekoliko milijarda ili stotine milijarda i oni žele biti u Abu Dhabi, u Dubaju, žele biti bolji. Sad su čuli da se u Kuala Lumpuru gradi nova zgrada koja će Burč Kalifu preći. Piće možda 900 nešto metara. Šteta je to za Dubaj. Sad su već pokrenuli planiranje preko jednog kilometra građevine. Da slučajno ne bude Dubaj u drugom planu. I oni takve stvari vole. Evo, sa ministarstvom, da su naša ministarstva tako bogata, bilo bi i nama bolje. Onda su predstavili nekoliko projekata, točnije sedam projekata koje trebaju biti gotovi do Expoa. A jedan od toga je naš Skyway, Skypod 15 km sa 21 stanicom. I evo, to je jedan od razloga zašto želimo ići u Dubaj da posjetimo i vidimo to u samome centru Dubaja. Zamislite koja će to biti reklama? kada SkyWay bude predstavio u srcu Dubaja, 15 km, i onda će ovi u Australiji, Kini, Indiji, Indoneziji reći pa mogli smo mi biti prvi, e pa niste. Emirati su sada prvi i oni će predstaviti to. Junitski je rekao da ima dva, dva kompleta ugovora i ako budemo u, u Dubaju... Pa evo, trebamo poslati molbu da to bude točno taj dan kada mi budemo na ekspu Na ekspu će se u biti potpisati vrijednost ugovora 10 i 50 milijardi, a to je sasvim dovoljno da u 2021. krenu izgradnja i 2022. možda još bude koji 10, 20, 30 milijardi i onda Skyway može bez ikakvih problema ići na burzu kada ima vrijednost ugovora vrijednost izgradnje tada neće biti problem velikim ulagačima da još, još i više investiraju jer kad oni vide da tu ima novaca da tu ima posla da ima prosperitet da su to prihvatili ovu tehnologiju e onda razmislite vi da imate deset milijuna dolara viška da li bi investirali u nešto novo koje ne znate da li će funkcionirati možda u, u Bjelorusiji, ali da li će to na pjesku, da li će to izdržati jedan, pje, jednu pješčanu oluju, da li će ta sol u zraku koja je vlažna, tamo nije suhi zrak kao u Las Vegasu. I mokro je i vlažno ima soli u zraku, da li će to e, funkcionirati? I kad se sve to isproba, šarđa je pokazala da funkcionira onda nema nikakvih problema pa onda ću radije tu uložiti nego u nešto što ne poznajem znači samo logikom zdravim razumom treba ići naravno da uvijek postoji rizik svašta se može dogoditi i sad se neki virus tamo proširio u kini ali ja mislim da će ga brzo suzbiti i idemo dalje možemo opet preko IBE-a dalje naručivati uvijek ima nešto ako nema nešto, onda smisle nešto novinari, pa počnu pisati da li je to svinska kuga ili ptiča gripa ili kravlje ludilo. Eto, sad je koronavirus, sad imamo o čemu čitati i pisati. Već ima brdoviceva na Facebooku, nažalost ima i loši stvari, ali tako to ide. Lijepo će to izgledati. Evo mene opet nazad. E, da li me sada čujete? Evo, pukla mi je veza na internetu, a upravo sam danas zvao službu i resetirali i rekli su da će biti sve u redu. Eto, naš internet. Stali smo negdje, smo bili u Dubaju, ako se dobro sjećam. A, počeo sam trkeljati gluposti onda ste me vi izbacili dosta ovaj puno priča, a i već je 9 sati tako da znam ja odmah sam shvatio. Evo vidiš, Kristijan se smije pokazao je zube. E, bili smo u Dubaji Molu i rekli smo da su vrlo kvalitetni proizvodi, povoljna cijena, tako da koliko god novaca da ponesete neće vam, neće vam biti viška. Uh, tu je i Burj Khalifa, tu je ovaj Jumeira, centar. Dakle, tu negdje će biti taj Skypod. Uh, neki moji uh, prijatelji koji žive u Dubaju kažu da se skotovo svaki dan spominje na televiziji, uh, da, da, se stalno spominje ta gradnja i sve, ali nismo još dobili nijednu službenu informaciju. Ali sjetite se uh, šarđe krili su sedam mjeseci od nas. Vjerojatno i sada kriju nešto. Ja mislim da će biti jedno ugodno iznenađenje i da ćemo mi tamo vidjeti puno toga. Tako da će biti stvarno lijepo. Eh, I došli smo i do investicije. Kako možemo investirati u Skyway? Potrebna je jedna registracija. Neko vam treba postati link. Upišete svoje podatke, mail, adresu slikate osobnu iskaznicu, postavite, kad vas verificiraju, e onda počinje priča. Znači dok to ne napravite, ne možete ni uplatiti, ni ništa raditi. Kad ste verificirani, odaberete pakete, izaberete što želite. Tako da, evo ga, neki već bježe da, oni koji znaju ove pakete naravno već imaju back office i sve. Evo za one koji ne znaju, imamo pakete Inotrans od 1000 dolara, oni se mogu kupiti odjednom, ali kod kupite drugi puta dobijete umjesto 33 u prvi puta, sljedeći put dobijete 38.000. Treći puta dobijete 47 tisuća i četvrti i peti od sada je 47 tisuća. Tu je uvjet da od prvog do drugog paketa ne prođe 30 dana, znači 29. dan trebate kupiti sljedeći paket. I onda imate brzi start paket, 2 mjeseca po 300 dolara, 18 tisuća dionica. Ako želite na maloljetne osobe, djecu, unuke kupiti pakete, registrirate kod sebe u vašem back office i onda na njihovo ime kupite paket 65 ili 150 dolara mjesečno. Dobijete 19.665 ili u studijenskom paketu 46.000 dionica. Ovdje imate za partnere, oni koji su zaradili putem preporuke, oni mogu kupiti ove posebne pakete, a najmanji paket na rate je 250 dolara i njega možete platiti u 10 mjeseci. Znači 25 dolara mjesečno. Međutim, ovdje imate jednu kvačicu. Ako platite prve dvije rate, 50 dolara, onda dobijete još bonusa. Tako vrijedi za ovaj veći paket od 50 mjesečno, 100 i 200 dolara. Znači, vi možete izabrati da li želite samo po ratama ili prve dvije i onda imate još osam rata. I tu si možete pogledati. Stranica je na neki 27 jezika prevedena. Imamo na hrvatskom jeziku, engleskom, mađarskom i tako dalje. Imate pakete od 5000, do 150 tisuća dolara. Stavite u košaricu, odberete, platite i paket je vaš. <clears throat> imate još pakete koji se odjednom plaćaju od 50 dolara, 100, 200 do 3,5 tisuće. To su malo nepovoljniji uvjeti i predlažem uvijek uzeti onaj na rate, pa ćete tamo dobiti viši, veći broj dionica. Još uvijek vrijedi promo akcija za sve investitore koji se registriraju i u roku 7 dana kupe ili plate bakar prvu ratu, i ako redovno otplate ne kasne ni jedan dan, dobit će na kraju još 10% bonus dionica. Znači, ako ste kupili 100 000, bez obzira da to bila 2, 3, 5 paketa, dobit ćete još 10.000 dionica na kraju toga. I 3 minute smo zakasnili. Ali ovako bi trebali izgledati u budućnosti gradovi u skorijoj budućnosti. Ono što me raduje da e, univerzitet u Mađarskoj jako napreduje i između tri i četiri mjeseca bi trebalo imati dozvole, ne samo za Europu, sam Bernardino u Švicarskoj, za one ski liftove, nego i za Dubaj, sve oni rade i u suradnji sa Minskom, četiri puta su sada već posjetili Minsk, i moj prijatelj Čaba koji im prevodi, uvijek mi prenese informacije, kaže ovog puta su stvarno napredovali i sada već vidi kraj, jer prošli puta je još toliko posla bilo da nisu znali da li će uopće moći dobiti dozvole. Znači, rade se certifikati i licence kada se prijavi kompanija Skyway za izgradnju nekoga grada, projekta, mora postaviti sve dozvole znači dozvolu za gradnju, građevinske dozvole i sada rade baš ove dozvole za kabine, znači za vozila i s time će za, završiti. Sa tom dozvolom mogu u Dubaju pokrenuti i otvoriti onih 15 km. Ekopark je jedno, ali izgradnja u gradu je drugo i mora biti sve po, po svjetskom standardu, po jusu, u po svim tim specifikacijama mora biti prilagođeno i da sve štima i onda mogu raditi. Ja čekam jer imamo puno projekata od Talina, Estonije, Poljske, Mađarske, Italije do Makedonije, Turske i to sve trebamo znači sa dozvolom i onda ćemo krenuti u akciju malo obići gradonačelnike, podsjetiti ih da imaju ovo super projekte i onda se može i ovdje graditi. Pa evo, toliko od mene za večeras, malo još vučem prekladu iz Splita, ali, a evo ga Kristijan kaže da je stiglo, onaj ko možete to svima poslati, slobodno proslijedite, jer ja nemam svakoga na mailing listi, tako da dobijete te mailove. Eto, hvala vam lijepo, bilo je ugodno druženje, kao da sam bio s vama i vidimo se sljedeći puta. Laku noć i ugodnu večer